dobra. Sjajna stvar. Zvuči staro, festivalski, ali po produkciji se čuje da je novija pjesma. To je ABBA. Nenad Borgudan je daroviti dečko. Sviđa mi se ona njegova kapa, a posebno kad je zima bi je ja uzela, da mi je posvudi malo. Evo mogu reći da se ne radi o pjesmi tipičnoj, recimo detour pjesmi. Rekao bih da je onako malo izvan nekog klasičnog stila detura. Što se tiče ove pjesme, ona mi je asocijacija, u stvari jako je tipična za detour. Oni imaju već svoj prepoznatljiv stil, pa ja mislim više od 10 godina i baš su onako, što kažu Amerikanci, radio friendly su, baš su onako napravljeni za popuniti radijski prostor i to im super ide. To Nenad odlično radi, odnosno prepoznao je nišu. Nekad je bilo bolje, poručio je Detour 2022. godine na Zagrebačkom festivalu. Autorski pjesmu potpisuje Nenad Borgudan, gitarist i frontman grupe Detour. Čini se da je pjesma bila pun pogodak jer je upravo ova pjesma osvojila najviše bodova stručnog festivalskog žirija i tako pobjedila. Zanimljiva mi je zato što ima aranžmanski nekakav štih starog Zagreb Festa. Znači to je pjesma od prošle godine, a ima taj neki aranžmanski zvuči malo ko, ajde reći ćemo, ko Novi Fosili iz 80-ih godina, ima nešto u aranžmanu. Izbjegao je akustičnu gitaru koje su obično prepoznatljive u prvom planu kad je detour u pitanju. Ovdje je baš nekako napravljeno ko da je nekakav miks novog i ne znam, ko da je neko uzeo, baš što sam rekao, aranžman Novih Fosila iz 82. Ne? To je bio i moj nekakav svojevrsni izlet, pokušaj moje vlastite ABBA pjesme ili Novi Fosili pjesme. Kako god jedno i drugo je vrijedno pokušati napraviti i vrijedno samo po sebi. Nekako i Rajko prije 2 godine, ako se ne varam, skoro otišao, pa onda nekako i time bila dijelom ponukano. Taj moj nekakav omaž Novim Fosilima, kao što sam spomenuo, i odrasao na tome. Vjerojatno se ovo negdje mislima vraća u 80. To su bile plodne godine, jako plodne glazbeno. I bilo je dosta glazbe koja se može malo i sad ukrast na neki način pod navodnike od nje, od tih 80 uzeti nešto u 2020. i 2023. Ako je konkretno govorimo sad o sadašnjoj godini. Može se, ima se što uzeti, ima se što kopirati, ne mislim bukvalno, nego inspirativno. Tekst je motivirala jedna moja prijateljica, radi se o jednoj gospođi koja je živjela u Zagrebu, jedna starija gospođa, koju sam sretao po kvartu. Ona poznaje moj rad pa smo znali popiti i kavu u kvartu. Pa mu u jednom trenu rekla da odlazi, da se vraća u svoj rodni grad, u Istru. Rekla mi je svoje razloge, ja ih čak i opisujem u pjesmi donekle. Naravno da pjesma ima svoj put, tako da nekako je to bila motivacija. Kasnije se pjesma razvijala i u svom smjeru. Bez obzira što jesu to pop pjesme koje su rađene za tržište i očigledno poznaje formulu, nekako uvijek mislim da ono što je prepoznatljivo za njega i što je u stvari vjerojatno i njegov jedan od začina zašto mu pjesme prolaze, uvijek zvuče kao nekako osobna ispovijest, uvijek zvuče kao da on nekako i uvijek ima neka nostalgija u tim pjesmama, uvijek ima neka čežnja i uvijek zvuči kao da je stvarno to autor prošao, ne? To daje neku uvjerljivost koju vjerojatno ljudi vole kod Detoura. Ne? Zgodno on to piše, specifični su to melodije, nisu nešto što se svaki dan čuje. Sviđa mi se ona njihova mijenjam se, zaljubila sam se u sebe. Jel tako nekako ide? To je Đina Damjanović tada s njima radila, čini mi se, pjevala. Jako zgodna pjesma, pjevala bi je i ja. U jednom trenu smo tamo, sad više ne znam koji mjesec, ali tipa 2 mjeseca prije bili sigurni da idemo s tim na Zagreb Fest. Onda ju nismo predali, onda smo bili sigurni da ne idemo na Zagreb Fest. To je trajalo jedno mjesec dana.
to naše uvjerenje. Onda smo negdje, rekao bih, dan prije tog posljednjeg roka odlučili predati pjesmu i predali smo je i eto dalje se sve izdogađalo. Pjesma ima ilustrativan naslov, nekad je bilo bolje, uklapa se u ove moje priče. Pa dobro, nekad je bilo bolje, svi ljudi nekako misle da je njihova mladost bila najbolja. I ova mladost će reći jednoga dana nekad je bilo bolje. Svako vrijeme nosi svoje, ali da je bilo hrpu boljih stvari ranije, bilo je, sporije smo živjeli, imali smo više vremena za knjige, za glazbu, danas su sve kratki formati, brzi formati, onda se postaje površno, a kad postaje površno nije kvalitetno. Tako da sad ne dužim ovu svoju štoriju, da ne zvučim baš jako staro koji gunđa o novim vremenima, ali mislim da je generalno da je bilo bolje, da. Čini mi se da taj naslov je vrlo djeljiv. Ne samo za starije, nego i za mlade. Čini mi se da je nastupilo neko doba malo destrukcije i da nije više toliko čovjek bitan u cijeloj toj globalnoj priči. I to mi je žao, to sam malo prije pričala, tako da je Nenad to lijepo napisao. Dobio sam čak i osude od nekakvih, recimo, konzervativnih krugova, da kako ja to mislim, da aludiram na ne znam što. Međutim, to zaista nije bila moja aluzija, radi se o nečem sasvim drugom, ali naravno da svako pročita u pjesmu ili u bilo kakvom dijelu vidi ono što on želi vidjeti. Volim taj band zato što je postao, bar na radijima, srednja struja sa nečim što je stvarno pravi, onaj čisti pop. Što nije kod nas obično zabavna glazba je ta koja diktira nekakvo slušanje na radio stanicama, ovo ipak nekakva pop glazba što je meni po nekakvoj vokaciji bliže. Pa mi je, ako pričam općenito o Detouru, drago mi je da takva glazba prosperira. Festival se 2022. sa siječanjskog termina održavanja prebacio na proljetni, a na pozornici se predstavilo 20 pjesama. Zanimljivo je da se za pobjedničku pjesmu Nekad je bilo bolje tog dana na festivalu snimio i spot. Tako je, spot je nastao na Zagrebačkom festivalu. Snimali smo ga kao nekakav dokumentaristički spot. Dakle, što se događa iza bine i sam nastup. Međutim, eto, pretvorio se u pobjedu, pa smo imali i dodatni materijal kojim smo mogli spot upotpuniti, zapravo zaokružiti, kao da je sve bilo izrežirano. Što se tiče još Zagrefesta, onda je sad više je, čini mi se, pop orijentiran na ono što je bilo karakteristično za te festivale, bila zabavna glazba, sad se više radi na nekakvoj pop glazbi. Naravno da se glazba mijenjala kroz godine i danas je možda nekakva tipična zabavna glazba, ima nekakav dalmatinski predznak Klape, ne znam, Tedi Spalato ili neko na tom tragu, što za Zagrefest, eto, bi bilo ipak drugačije. Mislim, to nekako se očekuje da će biti nešto ipak lokalno obojeno. A kad se već kod lokalno obojenog, mislim da mu to nedostaje možda danas, taj nekakav zagrebački pristup. Pamtim da je bilo veselo poslije, da smo se jako dobro zabavili i tokom festivala je bilo jako veselo, zaista se organizator pobrinuo za sve nas. Kako spada, fino vino smo pili, eto, sjajne izvedbe su bile, ja sam stvarno uživao. Festival je dobro stao, nije se moglo održati, ja ne znam koje godine se nije održao, ne mogu sad pratiti, ali se održao jednu prošle godine, mislim, ili pretprošle bez publike, je li tako bilo nekako? Ali opet se nekako kretalo to, gibalo se, nije se zabetoniralo. Tako da je taj period napravio svoje, ali dobro, sad se opet nekako malo pokrenulo. Meni je drago da su ga malo prodrmali zadnjih par godina, jer jedno dugo vrijeme je to bilo, jedno 15-20 godina je taj festival bio stvarno nigdje. Drago mi je da se trgnuo zadnjih, ne znam koliko, zadnjih 5-6 godina, tako nekako.
tog sunca. Skidam masku, spremagan, ovaj put bez povratka do sumraka, pa sve do zvijezda. Prošlo je ko za jedan dan i tko zna gdje sve nismo bili i kako sedi milo iza nas. Još dok je nemir bio mlad, druge smo snove sanjali. Nekad smo imali fore, nekad smo voljeli more. Nekad je ovdje bio grad, drugi su ljudi živjeli. Nekad smo imali volje, nekad je bilo bolje. Nema vremena da znaš, juri kao loša vijest kroz svijest i sve, baš sve mijenja. Ostali smo samo mi na ledini ko jeleni, bez izgleda. Treba bježat odavde, proći će kao jedan dan. Nestat će sve to što smo bili, jer samo jeka ostaje.